Poziv na molitvu u jednoj od obnovljenih višegradskih džamija. Povratnika danas ima dovoljno da se svakog petka molitveni prostor ispuni do posljednjeg mjesta. U najvećem broju to su penzioneri, no posljednjih godina vraćaju se i mladi sa svojim porodicama. Bave se poljoprivredom, proizvode onoliko koliko mogu i onoliko koliko umiju. Ima i onih koji ovdje prave nove početke, dakle ovdje ima i novih brakova, novorođene djece. Jedan od takvih je i primjer Edina Karamana. 2008. se iz Sarajeva, gdje je živio i radio duže od jedne decenije, vratio u Višegrad. Jednostavno, činjenica da za 15-20 godina ne vidite ognjište gdje ste rođeni. Znači, povuče vas neka nostalgija i jednostavno to je meni bio izazov. U Sarajevu je ostavio tada svoju dugogodišnju djevojku Almu. No, iako o stočarstvu i zemljoradnje nije znala ništa, vrlo brzo mu se pridružila. Nije bitno gdje si, nego s kim si. To je bitno. A za ostalo ćemo snaći. Boriti. Danas roditelji dvoje djece imaju veće strahove. Pa najviše, šta? Kako ih školovati? Posla, kažu, u Višegradu nema ni za koga. No, kako je rasla njihova mala farma, taj se strah smanjivao. 2008. kao poticaj povratku dobio je prvu kravu. Danas ih ima 3 i očekuje ih još. Kada se vratio, kupio je 10 ovaca. Danas ih ima više od 50. Koristi imaju i od peradi, ali i od vrta u kojem siju povrće za sebe, ali i za prodaju. Naruče mi one nekad but, nekad plečku, nekad zavisnosti šta im treba, ili ona iz plastenika, paradajza. Baš ovaj veterinar i dole, onaj koji mi dolazi je pregleda krave, ono kupujem isto paradajz i kolege njegovi isto pravoslavci, Srbi, znači nikakvih problema nemam sad. Iako im je ovo jedini izvor prihoda, ne preispituje odluku da se vrati u Višegrad. Kaže da se oni koji se ne boje posla ne trebaju bojati ni gladi. Od 2000. godine, kada su zabilježeni prvi povraci, pa do danas se na području općine Višegrad vratilo oko 1500 Bošnjaka. To je otprilike 10% od ukupnog broja Bošnjaka koji su prije rata živjeli na ovom području. Ardoana Kurić, Al Jazeera, Višegrad.